Nagradama gradskog vijeća i ja im se ovom prilikom zahvaljujem za promociju grada,
čestitam im na nagradama i neka nam svečana dodjela gradskih priznanja počne. Hvala. Lovro Rasinec, učenik 6. razreda naše glazbene škole, izvješća skladbu Johana Sebastiana Bacha, Tonglasna invencija broj 15. Uz napomenu dajemo prva izvedba na koncertnom klaviru, jednom od instrumenata koji su kupljeni iz donacije Marije Horvate Krođane Legradi za potrebe mladih glazbenika grada Đurđevca. Pozivam evo sve ostale da zajedno radimo na razvitku
našeg rada, jer sredina koja ima ljude kojima je stalo do te sredine, kojima je stalo do razvoja, gdje ljudi zajedno djeluju, će se jako dobro razvijati i stvarat će dobre temelje za život najprije mladih, a onda i svih ostalih. Još jednom čestitke svima i uživajmo. Slijedi glazbeni predah u izvođenju Đuđevčica. Bit će to pjesme Si se veci veo i Prašilo se s debelaša.
Na svojoj 27. sjednici, održanoj 30. ožujka 2020. godine, Gradsko vijeće grada Đurđevca donijelo je odluku o dodjeli javnog priznanja. Pozivam predsjednika Gradskog vijeća, gospodina Željka Lackovića, i gradonačelnika, gospodina Hrvoja Jančija, da dođu radi uručenja priznanja. Dana grada Đurđevca, 23. travnja 2020. godine, dodjeljuju se javna priznanja grada Đurđevca na sljedeći način. Javno priznanje Povelja grada Đurđevca dodjeljuje se gospođi Ljubici Babec iz Čepelovca. Ljubica Babec rođena je 9. srpnja 1964. godine u Miholjancu. Majka je dvije odrasle kćeri i baka Petero unučadi. Redovna je darivateljica krvi i već je 75 puta darovala krv. Kao član velike humane obitelji darivatelja krvi, gospođa Babec do sada je primila priznanje Hrvatskog crvenog križa, Županijskog društva Crvenog križa i župana Koprivničko-križevačke županije, a u znak zahvale za 75 puta darovanu krv primit će i red Danice Hrvatske. Kroz dugi niz godina nesebičnog darivanja krvi, gospođa Babec spasila je brojne ljudske živote, a za njezinu plemenitost i humanost dodjeljuje joj se javno priznanje Povelja grada Đurđevca. Ekipi vatrogasaca javne vatrogasne postrojbe Đurđevac, Danijelu Barbarišu, Željku Zalaru i Hrvoju Ređeku. Vatrogasci Danijel Barbarić, Željko Zalar i Hrvoje Ređek, djelatnici javne vatrogasne postrojbe Đurđevac, prilikom redovnog obavljanja radnih zadataka, nesebično su priskočili u pomoć spašavanju života kućnog ljubimca koji je nekoliko dana bio zaglavljen u odvodnoj cijevi ispod mosta koje vodi u dvorište. Alatima su proširili rupu, uvukli se unutra i psa izvukli na sigurno. Iako je navedeno postupanje uobičajeno i u redovnom opisu posla vatrogasaca koji godišnje više puta spašavaju razne životinje, medijsko promicanje ovog događaja, s kojim je u kratkom roku bila upoznata cijela hrvatska i šira javnost, doveli su do niza čestitki i zahvala, te krajem godine i priznanja prijatelja životinje Hrvatske koji su svrstali đurđevačke vatrogasce na treće mjesto top 10 liste pozitivaca, te su time doprinijeli promicanju ugleda javne vatrogasne postrojbe Đurđevac i grada Đurđevca u cijeloj državi. Za promicanje ugleda grada Đurđevca, ekipi vatrogasnica javne vatrogasne postrojbe Đurđevac, Danijelu Barbariću, Željku Zalaru i Hrvoju Ređeku, dodjeljuje se javno priznanje Povelja grada Đurđevca. Javno priznanje Povelja grada Đurđevca dodjeljuje se članovima KUD-a Petar Preradović Đurđevac, Luci Lenardić i Dorijanu Lupšiću. Lucija Lenardić i Dorijan Lupšić rođeni su 2001. godine, žive u Đurđevcu i pohađaju 4. razred gimnazije dr. Ivana Kranjčeva. Folklornim stvaralaštvom bave se još od osnovnoškolskih dana, a 9 godina su članovi kulturno-umjetničkog društva Petar Preradović Đurđevac. Svojim nastupima s folklornim društvom sudjeluju gotovo svim gradskim manifestacijama i događajima vezanim uz promociju Đurđevca i Podravine. Manifestacija Drmeš da održava se već 12. godinu za redom u Zagrebu, a cilj je promicanje narodnog plesa u paru i odavanje priznanja plesnom umijeću i izvođenju narodnih plesova. Godine 2016. prvi puta su se okušali kao plesni par na natjecanju i osvojili velike simpatije publike. A 2018. godine Lucija Lenardić dobila je pojedinačnu nagradu za najbolju plesačicu. Godine 2019. osvojili su prvo mjesto konkurencije od ukupno 14 plesnih parova iz Hrvatske i Austrije. Uspjeh su ostvarili koreografijom Kristine Renko Markovica, Čardač Bonaše, a svojim su izvedbom Međimurskog Čardaša oduševali stručni žiri. Redovito se školuju na Hrvatskoj školi folklora, te su od početka 2020. postali aktivni asistenti voditelji u KUD-u Petar Preradović,
Kako govori žiri, sjajno uigran par pokazao nam je kako se pleše čardaš. Scenski uvjerljivo, u furioznoj energiji, tehnički savršeno i usklađeno. Sa čudesnom osobnom interpretacijom. Za promicanje ugleda grada Đurđevca te promociju kulturnog nasljeđa, članovima kulturno-umjetničkog društva Petar Preradović Đurđevac, Luci Lenardić i Dorijan Rupčiću dodjeljuje se javno priznanje Povelja grada Đurđevca. Javno priznanje Povelja grada Đurđevca dodijeljeno je Luki Rogozu, učeniku gimnazije doktora Ivana Kranjčeva Đurđevac, no kako Luka Rogoz nije danas s nama, priznanje ćemo se uručiti naknadno. Javno priznanje Zlatna plaketa Sveti Juraj dodjeljuje se udruzi Peski art Đurđevac. Udruga Peski art Đurđevac osnovana je na inicijativu nekolicine kulturnih amatera, entuzijasta i umjetnika vođenih idejom i željom očuvanja vrijednosti tekovina Domovinskog rata i doprinosa svojih sugrađanina, heroja Domovinskog rata, generala Mladena Markača, Hrvatskoj slobodi, te sa željom organiziranja likovne radionice Peski art Đurđevac upravo u čast generala Markača, počasnog građanina grada Đurđevca, a kako bi doprinosili kulturnom identitetu grada Đurđevca, Podravina i svojih sugrađana. Udruga okuplja sve relevantne likovne umjetnike grada Đurđevca i Đurđevačke Podravine, a trenutno broj 44 člana. Udruga sudjeluje na manifestacijama i izložbama diljem Hrvatske i inozemstva, a organizirala je niz značajnih izložbi u Zagrebu, u Svetom Ivanu Žabnu, u Koprivnici i veliku izložbu povodom Dana grada Đurđevca 2019. godine. Također sudjeluje na manifestacijama i priredbama koje organizira grad Đurđevac i turistička zajednica grada Đurđevca, te osmišljava i provodi vlastite projekte i manifestacije poput likovne radionice sa svečanom izložbom Podravina svem generalu, izložba pisanica Uskrs u susret, izložba je božićnih jaslica Božiću u susret, te manifestacije Peščani svojemu gradu. Za dosadašnje aktivnosti, ostvarene rezultate i organiziranje niza kulturnih projekata, čime je postala nezaobilazni čimbenik kulturnog života grada Đurđevca, udruzi Peski art dodjeljuje se javno priznanje Zlatna plaketa Sveti Juraj. Ime udruge Peski art Đurđevac priznanje preuzeo predsjednik udruge gospodin Franjo Mihočka. Javno priznanje Zlatna plaketa Sveti Juraj dodjeljuje se gospođi Nedeljki Bocak iz Đurđevca. Gospođa Nedeljka Bocak bavi se udomiteljstvom već 24 godine. U tom dugom razdoblju skrbila je o 19 djece, od kojih je 16 s poteškoćama u razvoju, a trenutno skrbi za dvije djevojčice koje su polaznice osnovne škole. Sva djeca završila su obrazovanje prema svojim sposobnostima. Prema udomljenoj djeci, Nedeljka i njezin suprug Vladimir izrazito su podržavajući, vrlo brižni i topli, pristupaju individualno svakom djetetu i pružaju smještenim korisnicima primjerenu i odgovarajuću skrb u svim područjima, uvijek stavljajući interes djece na prvo mjesto. Gospođa Nedeljka Bocak uvijek je spremna na suradnju sa stručnim djelatnicima Centra za socijalnu skrb, a kao udomiteljica pokazala je visoku razinu odgojnih kompetencija te organizacijskih sposobnosti. Nedeljka Bocak završila je i brojne edukacije u organizaciji UNICEF-a, Foruma za kvalitetno udomiteljstvo i Ministarstva za demografiju, mlade i socijalnu politiku. Sudjelovala u javnom promicanju udomiteljstva u radioemisijama i kroz rad u udruzi udomitelja Osnje. Za nesebičan angažman u udomljavanju djece u svojoj obitelji, neprestano zagovaranje prava udomitelji i udomljene djece, te konstantno promoviranje udomiteljstva, gospođi Nedeljki Bocak dodjeljuje se javno priznanje Zlatna plaketa Sveti Juraj. Javno priznanje Zlatna plaketa Sveti Juraj dodijeljeno je i trgovačkom društvu Bauer Boen d.o.o. Đurđevac, no kako njihovi predstavnici nisu danas s nama, priznanje će se uručiti naknadno. Javno priznanje Nagrada za životno djelo dodijeljuje se gospodinu Željku Caru iz Đurđevca.
Željko Car rođen je 6. travnja 1950. godine. Osnovnu školu i gimnaziju završio je u Đurđevcu, a 1975. godine diplomirao je na Pravnom fakultetu u Zagrebu. Kao gimnazijalac postao je dopisnik lokalnih novina i vjesnika, u to vrijeme najtiražnijih i najčitanijih dnevnih novina. Željko Car čitav je svoj radni vijek proveo u Đurđevcu, je kao magistar prava radio na brojnim stručnim i rukovodećim poslovima, a kao aktivni javni i društveni djelatnik najviše napravio na promicanju kulturnih vrijednosti i posebnosti svojega grada preko umjetničke fotografije. Čitav svoj radni vijek obavljao je poslove koji su se odnosili na društvene djelatnosti, u prvom redu zdravstvo, školstvo i informiranje, a uz obveze vezane uz njegovo radno mjesto bavio se i novinarstvom. Njegove vijesti i reportaže iz Đurđevca od 1968. do 2010. godine objavljivane su u brojnim novinama i časopisima. Prije više od 50 godina počeo se baviti fotografijom, a na preko 400 izložbi umjetničke fotografije u zemlji i svijetu uspješno je sudjelovao na već više od 35 godina. Kreativne dosege svojih fotografija osvojio je više od 250 nagrada i priznanja, priredio 15 samostalnih izložbi te sudjelovao na brojnim likovnim kolonijama. Zbog visokih umjetničkih dosega kojima oblikuje i prezentira svoje fotoradove, Međunarodna federacija fotografske umjetnosti dodijelila mu je prije 4 godine počasno priznanje umjetnika fotografije FIAPA. Željko Car aktivan je uspješan na međunarodnim izložbama diljem svijeta. U 2018. godini fotografija Željka Cara uvrštena je u kolekciju Hrvatskog fotosaveza, koja je predstavljala našu zemlju na prestižnim izložbama Međunarodnog saveza umjetničkih fotografija na dva kontinenta, u Aziji i u Africi. Željko Car obilježio je 2019. godine 35. obljetnicu uspješnog bavljenja umjetničkom fotografijom i tijekom prošle godine sudjelovao je na 35 izložbi u inozemstvu i u Hrvatskoj, na kojima je osvojio 13 nagrada i priznanja. U proteklih 35 godina Željko Car surađivao s članovima radio kluba Đurđevac, kojima je ustupao fotografije koje su oni koristili za tiskanje QLS kartica, koje su svoje vrsne razglednice koje radioamateri šalju svojim kolegama diljem svijeta. Tako su đurđevački radioamateri poslali takve razglednice s motivima podravskih pejzaža, utvrde Stari grad, đurđevačkih pjesaka, šume Borik, prikaza scenske vizije legende o Bicokima, lokalnog sastava Đurđevčica i sličnih motiva na adrese radioamatera u 200 država diljem svijeta. Njegove se fotografije nalaze u brojnim knjigama i monografijama. Za ostvarene rezultate i dugogodišnji rad na području umjetničke fotografije, a povodom 70 godina života, 50 godina bavljenja fotografijom i 35 godina uspješne međunarodne izlagačke djelatnosti u fotoumjetnosti, gospodinu Željku Caru dodjeljuje se javno priznanje nagrada za životno djelo. Ovogodišnjim dobitnicima još jednom upućujemo čestitke. Pozivam nazočne da još jednim pljeskom nagradimo dobitnike. Dobitnika na uručenim priznanjima zahvalit će se gospodin Željko Car. Dragi sugrađani, poštovani gosti, ovo je zaista bilo opširno o meni, tako bi najrađe rekao ništa. Ali evo, moram se zahvaliti i želim se zahvaliti u ime svih koji smo danas dobili nagrade i priznanje grada Đurđevca, što je veliki ponos i to nam je čast. Moram reći nešto kratko o činjenici da sam umalo otišao iz Đurđevca. Jako davno sam se bavio fotografijom i novinarstvom. Sa 18 godina imao sam novinarske iskaznice tiražnih dnevnika hrvatskih vjesnika i večernjaka. Neposredno prije diplomiranja na Pravnom fakultetu u Zagrebu ponuđeno mi je u Bjelovaru mjesto šefa dopisništva i stan.
Imao sam samo 25 godina, dosta je to, imam ga zaučilo. Ipak sam, kao što znate, odlučio ostati u Đurđevcu i nije mi drago. Moram reći da je za ovu odluku, ispravnu odluku, prilično zaslužna i osoba Drga Branka. Čitav sam radni vijek proveo u Đurđevcu gdje živim. Nikad nisam požalio da nisam otišao u Bjelovar, poslije u Zagreb. Izvještavao sam, pisao sam, slikao sam sve što je bilo zanimljivo i vrijedno u gradu Bicoku, pa rekao bi čak i u zemlji Bicoka. Moram se zahvaliti, ovo je doista posebno priznanje, najveće priznanje grada Đurđevca, svih ovih stotinjak nagrada na izložbama od meni nepoznatih ljudi manje vrijede nego ova nagrada. Zato se želim zahvaliti svim predlagačima, članovima gradskog vijeća, čelnim ljudima našeg grada, svim Đurđevčanima, što su prepoznali i pohvalili naš rad. Naravno, zahvala je u moje ime, ali i svih ljudi koji su sad tu iza mene na ovoj pozornici, u ovom prekrasno uređenom novom domu kulture, što nam je isto tako veliko zadovoljstvo. I želim na kraju reći samo činjenicu da je svima nama na pozornici ovoj koji smo danas dobili ove nagrade i priznanja zajednička jedna stvar, a to je ljubav prema našem Đurđevcu. Hvala vam. Zahvaljujem svima na dolasku na današnju svečanost. Nagrađene pozivam na zajedničko fotografiranje, a za vrijeme fotografiranja poslušat ćemo pesmu o starom gradu u izvedbi Lucije Lenardić, ovogodišnje dobitnice Povelje grada Đurđevca. Tekst i glazbu za pjesmu napisao je Hrvoje Mlakar Mrva, a aranžman i produkciju Đuro Zidar Zitko. U pratnji solistice Lucije Lenardić pjeva ženski zbor Uda Tomislav Franjić. Ovo je okej, ne bude u stanju. Hvala.